Na prijedlog ministra unutarnjih poslova propisujem i proglašujem zakonsku odredbu o zaštiti arijevske krvi i časti hrvatskog naroda. Točka 1. Brak Židova i inih osoba koje nisu arijskog porijekla s osobama arijskog porijekla je zabranjen. Srećom, u sobi je bio takav nered da se ormar u padu zaustavio na stolu. Dovoljno da se ja zavučem ispod njega. Zauvijek ću pamtiti taj trenutak. Jurišnici su napustili sobu, a ja sam potražila moju malu sestru. Da je svakih 20-30 godina u Europi izbijao rat između europskih država. Livraha za sve žrtve holokausta.